Uzimanje lijeka protiv bolova ne pomaže u ovom slučaju. A ono što uzrokuje tu prenesenu bol u dubini oka, oko oka, iznad obrve, i može čak biti povezano s vrtoblavicom i zujanjem u ušima. To je mišić EC. Ova vježba pomaže mišiću da se počne opuštati. To je neka vrsta pripreme kako bismo mogli deaktivirati trigger točku na sigurniji i manje bolan način. Osim toga, ova vježba također pomaže poboljšati cirkulaciju i već opušta fasciju. To je površinska masaža, nježna masaža. ECO ovdje iza uha. Dopusti mi da uzmem svoj monitor kako bih pratio, možeš li dobro vidjeti. ECO počinje ovdje, iza uha, i spušta se do početka prsne kosti. Dakle, to je ovaj put ovdje, ta masa koju ćemo masirati. Uhvatite sprijeda i straga. Važno je da uvijek koristite ruku s druge strane. Tako nam je lakše kontrolirati. U redu? Uhvatite ovdje, sprijeda i straga. Gurat ćete i povlačiti ovu mišićnu masu, bez stiskanja, bez forsiranja. Radi kao da ljuljaš mišić. Guraj i povlačiš u najugodnijem, najudobnijem ritmu koji možeš. Spuštaj se prateći cijelu putanju, cijeli put kojim taj mišić prolazi. Ako imaš poteškoća, samo pročitaj. Sjeti se gdje počinje i završava i slijedi taj smjer. Idi gio gore dolje, bez žurbe, u redu? Radi to tempom koji ti odgovara. Već ćeš osjetiti kako se mišić polako opušta. Savjet. Ako imaš poteškoća, možeš raditi ovu vježbu ležeći. Pogledaj, masiraj, lagano ljuljaj. Idi gore dolje po mišiću bez žurbe, cijelu minutu. I drugi savjet. Ako te boli s obje strane, masirat ćeš obje strane. Naravno,